Porez na nekretnine već jednom pao na Ustavnom sudu, postoje li neke elementi u ovome što smo sad saznali za dvojbu oko toga, bi li moglo ponovno izuzeti takvu kuću? Pa nismo još dovoljno saznali jer je sam HDZ u nekoliko navrata prije neki taj isti zakon ili ti isti porez ugledao svjetlo dana, mijenjao svoj taj prijedlog. Mislim, ne znam što mijenjaš ako još nisi to isprezentirao javnosti, ali dobro. Ali opet ću ponoviti da za mene taj porez na nekretnine nije ono što rješava probleme na koje se HDZ poziva i nije ono što u ovu državu uvodi društvenu pravednost. Ako je tendencija uvesti malo reda u turizam, ok, to je možda jedan pokušaj, iako on ne ide retroaktivno, nego ide u budućnost. Tako da tu isto nećemo riješiti betonizaciju i urbanocid koji nam se dogodio po Dalmaciji, tako da to nije krajnje rješenje. Ako idemo u smjeru onoga što naturuje Andrej Plenković, da će sad sve jedinice lokalne samouprave plivati u novcu jer dobivamo porez na nekretnine, recite mi šta ćemo mi na kontinentu točno oporezivati. Takav vid turizma nemamo, jednodnevni najam nemamo, gdje je ta lova, gdje se to toliko okreće i koga ćemo oporezivati. Penzionere koji imaju oko Koprivnice vinograda. I to je nešto što će spasiti i napuniti proračun grada Koprivnice. Mislite, to je izuzetno neozbiljna konstatacija i ponovit ću. Moj prijedlog bi bio da taj porez na nekretnine se zove porez na bogatstvo i da se podvuče linija koliko su vrijedne nekretnine koje ljudi imaju, jer netko može imati u okolici Koprivnice tri vinograda koji ne vrijede apsolutno ništa, nego moraš moliti Boga da ih nekome pokloniš jer su u takvom stanju. Ima i lijepih objekata, da se ne lažemo. Jer danas imati 5 apartmana, 5 stanova u Zagrebu, to je već ozbiljno bogatstvo i to bi se trebalo drugačije oporezivati. Ali za to u HDZ-u nema hrabrosti, jer bi tu udarili na krupni kapital, na sumnjive tokove novca, pa i na bankarske institucije za koje znamo koliko imaju nekretnina po Hrvatskoj, koje stoje možda i prazne.